Svaki naš odlazak put Križevaca na njihov centralni događaj s početkom godine ubilježe uvijek atraktivne utakmice na malonogometnom turniru koji redovito pune križevačku dvoranu, a znak da je igranje po grupama prešlo u nokaut fazu, sa sigurnošću možemo reći da sve što vrijedi od malonogometnih ekipa ovdje možete vidjeti. Od onih važnijih duela možemo izdvojiti recimo Studio Valore i Doberman koji će se sastati u 16. finala, te LB Unika i Popcorn Šakić The Best iz Daruvara koji će se probati ugurati među ove jake zagrebačke ekipe. Evo ovoga, u tijeku utakmica 5-1 je za vas, vjerojatno će ostati tako do kraja. Pa oporavili smo se nakon šoka od 0-1, malo smo na knap stigli radi vremena, ali pokrenuli smo utakmicu svoju korist i idemo dalje. Ova domaća ekipa, ti si odavde isto, kako ti se čine? A još nisam, ali nisam križevački zecam, ali najslađe je svoje pobjediti. Reci mi, inače do sad, kako je bilo, kako je protekao turnir? Pa bili smo u grupi sa Big Bangom, po meni najboljom ekipom u Zagrebu, ali prošli smo dalje kod treći i sad idemo utakmicu po utakmicu. Navodno da sljedeće kolo bi trebali opet biti dečki neki iz Križevaca. Pa da, trebali bi biti NK Križevci, moj bivši trener Kemenović. To ću s gustom igrati da ga pobjedim, a poslije ćemo zajedno na šank. I ono, jaki, djelujete dobro, do kud mislite do gura? Što dalje? A šta je ovo, NKZ? NKZ. Sponzor? Ne, ne, svi smo iz kluba NKZ, tako da to je naša ekipica i naš cirkus ide dalje. Zašto nas vesele ovakve prigode? Zašto dolaze gledatelji? Odgovor je jednostavan. Jer samo na ovakvim turnirima možete vidjeti duel kvartovskih ekipa s nekim od igrača koji nastupaju u prvoligaškim klubovima. A kakav je rezultat? Najbolje je doći ovdje u Križevce i pogledati, jer ona prava uzbuđenja tek nas očekuju. Evo s nama je predsjednik nogometnog kluba Križevci, jedan od suorganizatora. Pa kako ste vidjeli do sad, kakve su bile utakmice i kako vam se čini? Pa, kao i svake godine do sad, opet je bilo puno jakih utakmica već u ovoj fazi takmičenja. Samo u prilog ide i činjenica da su, recimo, pobjednik Kutije Šibica je u skupini završio na trećem mjestu. I kod izvlačenja bio je u toj trećoj grupi gdje je bilo 16 ekipa koje smo izvlačili. Znači, opet kvalitetan, opet dobar turnir. Nekoliko malo slabijih ekipa, ali ne puno i opet puno kvalitete i dobrog nogometa već u ovoj fazi. Ono što smo primijetili da recimo i vaše domaće ekipe su skočile jednu stepenicu iznad što se tiče kvalitete. Pa gledajte, iz godine u godinu kod nas se igra mali nogomet. Ekipe imaju što vidjeti, imaju od koga naučiti, sigurno da ti mladi dečki igraju jedan kvalitetan nogomet. Iz godine u godinu sve kvalitetniji. I kvalitetniji i zreliji nogomet. Ono što je isto jako bitno, da ljudi iz ovog kraja vole mali nogomet, vole doći u Križevce, pune dvoranu, evo već u 16 finala, skoro popunjeno sve. Je, svake godine je to, kao što sam i prošli put rekao, to je jedan od najznačajnijih događaja u našem gradu i ljudi vole pogledati mali nogomet, pogotovo nogomet koji se igra na ovakvom nivou. Kutija Šibica se isprofilirala kao broj 1, a nekako Križevci tu su na ovoj drugoj poziciji. Koliko se nama čini? Pa je, gledajte, mi gledamo Kutiju Šibica i pokušavamo se prilagoditi i približiti što više njoj. Jest da je to jedan nivo veliki iznad nas, ali pokušavamo gledati Kutiju Šibica. Na druge oko sebe iskreno ne okrećemo se i ne pratimo puno. Evo imamo i puno posla oko organizacije svog turnira, tako da nismo opterećeni s drugima. Na križevačkom malonogometnom turniru brinu i o mladima, a voditelj omladinskog pogona u nogometnoj školi Križevci je upravo s nama. Vi ste organizirali uz ovaj turnir već 7. godinu za redom turniri za mlade. Tako je, mi smo organizirali u 14 turnir za mlade koji se igra u sklopu velikog turnira, samo se igra u poslijepodnevnim satima. Bilo je 16 ekipa kao i svake godine, znači sa pozivnicom. Od tih 16 ekipa ostalo završni su da će 4 ekipe koje će 8. u petak odmjeriti snage za ovogodišnjeg prvaka. 16 ekipa, zašto ne idete na više? Baš je ograničen broj, 16. Zbog čega? Ograničili smo na 4 skupine u koje se nalaze po 4 ekipe. To su u principu naše sve prijateljski klubovi okolo s kojima imamo takve dogovore i mi odlazimo k njima. Znači Zelena Vrbovec, Sokolica Slaven, Podravina Ludbreg. Jedan nam se ovaj godine Hajduk Pakrac priključio i stvarno smo zadovoljni sa njima i njihovom ekipom koja je osvojila ono, baš suvereno svoju skupinu i nadamo se po nama, po kvaliteti nogometa koji su pokazali da će odnesti ovaj turnir.
turnir ove godine. Znači nismo htjeli ići u nekakvu širinu i jednostavno tih 16 nam je dovoljno, nije stvar novaca, nego je bitno samo da dođe pravih 16 ekipa, da je kvaliteta dobra. Kako vi radite u klubu? Da moramo samo sa radom nastaviti kako smo do sad radili, da nam djeca što više turnira igraju okolo, da su što više tu u dvorani, da ih što manje ima u birti i okolo. Evo, to bi bilo sve za ovo javljanje iz Križevaca. Posjetite KTC, najpovoljnije supermarkete, najopskrbljenije poljoljekarne, suvremene benzinske postaje i najbolju ponudu u našim restoranima. Nudimo vam odličnu kvalitetu i najpovoljnije cijene. Provjerite sami. Vaš KTC.